Servus, dragi gledatelji i slušatelji. Ja sam Barbara i želim vam dobrodošlicu u prvu epizodu podcasta Berlin Zagreb grad. S nama je danas kraljevica vremena, crna kraljica, kontesa Nera, svima omiljena prepovjedačica i turistička vodičkinja, burgerica Josipa Šiklić. Josipa, dobrodošla. Dobro te našla i hvala ti puno na pozivu. Nema na čemu, zadovoljstvo me što si tu. Ti je zapravo prva purgerica koju ja znam da uopće nije purgerica. Molim te, riješi nam taj misterij. Znači, purgerica do tepenke ili purgerica po mojem domaćem dijalektu istarskom, purgerica furešta. Bi to bilo taman. Ja sam rođena Pazinjanka, onako baš po čakavski ili po književno hrvatski Pazinka. Ja sam rođena u Pazinu, već 18 godina živim u Zagrebu. Malo više od pola svog života, s obzirom nam je 37. Jako volim Zagreb. Ja kažem da imam dva rodna grada, jedan po mjestu rođenja i po iznimnoj ljubavi mojem porijeklu, a drugi po srcu. Tako da zato purgerica. Došla si u Zagreb s 18 godina. Jesam. Na studij, jesam, na filozofski fakultet i u biti se zaljubila u Zagreb. Jesam. Mislim, Zagreb mi je bio dragi prije u smislu da sam ga jako puno znala zbog pričanja moje majke koja je bila zagrebački student također i zbog toga što smo i često dolazili sa školom u gimnazijskim danima, s roditeljima sam bila nekoliko puta i kao dijete, skroz malo dijete, sjećam se vlakova i sjećam se dolazaka na glavni naš kolodvor. Na što mi Slavac se sjećam dolazak kako klinka. Sjećaš li se prema pričama tvoje majke kakav je bio Zagreb u vrijeme njezinog studiranja i kakav je bio Zagreb u vrijeme tvog studiranja? Definitivno, jedna stvar koja je, dobro, mama je imala jako zahtjevan fakultet, mama je studirala kemijsku tehnologiju, tako da ajmo reći, pričamo o sredini 70-ih godina. Nije baš bilo vrijeme kada je mama možda toliko bila ono za izlaske koliko je moja generacija, odnosno naša generacija od 2000-ih pa nadalje bila više možda aktivna, ali mama je pričala uvijek o jednom jako finome okruženju i o ljudima kod kojih je bila podstanar, gdje je stanovala. Zapravo imala sreće što je 3-4 puta na mjestima gdje je stanovala u gradu, ona je zapravo bila ono u pravom purgerskom okruženju, u strogome centru grada, živjela kod ljudi, onda su iznajmljivala prostor kod ljudi koji su bili baš pravi Zagrebčanci i Zagrebčanke od nekada i o kojima imala samo lijepe riječi. I mama je pokupila jako puno riječi iz govora lokalnog, a gramerizama je zapravo jako puno donijela doma. Ja nisam kužila dok nisam zapravo počela aktivno ovdje slušati te riječi, odakle ih, osim iz Skopjeva zlo ne misli, odakle neke riječi znam. Iz Mogovaca. Obavezno. Pa u biti, ti si cijeli svoj život imala kraj sebe jedne žene koje su dosta bile u storytellingu, imala si razne dodire i za poviješću i slično i možemo reći da si čak i od njih pokupila taj dar govora. Ne, definitivno. Postoje dvije stvari, odnosno postoje jedna stvar koja nije stvar mene, nego jednostavno stvar takvog lingvističkog načina kodiranja mozga ili programiranja. Ja sam odrasla u obitelji u kojoj smo mi praktički bili dvojezična obitelj. Sa bakom i djedom, odnosno nonom i nonićem, sam govorila talijanski i sa roditeljima hrvatski. I to jednostavno je stvorilo predispoziciju da lakše učim kasnije strane jezike, što mi je jedna od mojih struka. Ali je isto bilo činjenica, niko nije storyteller, odnosno niko nije pripovjedač, niko se time ne bavi. Moji roditelji jesu profesori, sad od ne tako jako davno u mirovini, ali je baka, nona je bila ta koja je mogla jednu priču ispričati iz svojeg djetinjstva ili priču o nečemu. Ne znam, sjećam se knjiga starih enciklopedija, Sedam čuda svijeta i ostalo. Svaki put je to neko od Sedam čuda svijeta imalo neku drugu ruho, neki drugi štih je imalo i na taj način je zapravo bila iznimno fenomenalan pripovjedač priča. Jednostavan, kratak, je zgrovit, mogla bi slušati istu priču iz njezinog djetinjstva o mojem prapradjedu, mojem pradjedu ili nekome 46 puta u istome tjednu i svaki put je imala drugi štih. Mama se pak bavila pričanjem priča zato što naravno ja sam bila vrlo živakno dijete pa me trebalo smijeti. Tako je. A tata bio zadužen, zato što je tata profesor povijesti umjetnosti, a bio je zadužen za ovaj dio mitologije grčke, rimske i to. Tako. Aha, da, umjesto crven kapicu za ovako noć. Ili tako reći. Spominjam biti ovo na samom početku našeg razgovora, zato što si iz svojih Facebook objava, nekoliko sam čak puta pročitala, kako si cijelo vrijeme tijekom svog odrastanja, rane mladosti, imala taj nekakav način života koji biti polazi iz talijanske poslovice, sobrano ja nisam nešto vična u talijanskom, vrhunac je onaj naš nukapisko njente sića. Benissimo, guarda, benissimo. Sjećam se jedne poslovice koje si rekla ti je pričala tvoja baka, a ta poslovica nekako se odražavala na način života u kojem
sva neka vještine i znanja koje naučiš od bilo kakvih, od najranijih godina praktički, slijediš kroz život. Jeste. Kako se to poslovice radilo? Glasi ovako, da ju izgovorimo baš na talijanskom. Impara l'arte, metilo da parte. Nauči zanat, nauči vještinu, nauči... Htio da reći da je lijepo. Bellissimo. Crash course talijanskoga. Dođi ti na jednu instrukciju. Može. Znači, impara l'arte, nauči zanat, nauči vještinu, nauči neku vrstu umjetnosti, nečega čime se baviš, emetilo da parte i stavi ga na stranu. Stavi tu vještinu na stranu jer nikad ne znaš kada ćeš je upotrijebiti, u kojem fazi života i zbog čega. To je pokojna moja nona, baka, ponavljala, ja mislim da sam malo rekla ako bi to ponovila najmanje jednom do dva put jedno, od kad sam bila dijete. Stalno je to ponavljala i što god je meni dolazilo pod ruke, ako je, možda to je bio neki predmet u škole koji mi nije bio najomiljeniji u tom času, ili općenito neka tema kasnije u odrastanju, to je sve za svoju svrhu. Uči, zadrži vještinu, niko ti ju ne može oduzeti, znam da to zvuči kao floskula, ali to je tako, znanje nam ne može nitko oduzeti, a nikad ne znamo kada neku davno, možda pohranjenu vještinu negdje u našem mozgu ili motorici možemo upotrijebiti. Upravo to, a znanje talijanskog, koliko se sjećam iz tvojih objava ponovno, upravo to znanje talijanskog koje si dobila u razgovoru o odrastanju biti sa svojom nonom, odnosno bakom, upotrijebilo te kasnije, odnosno služilo te kasnije na tvojim prvim turama, jer si ti u biti dolaskom u Zagreb na studij počela paralelno raditi kao najmator. Tako je. Odnosno, vratila sam se natrag u svoju Istru u studentskim danima po ljeti, pa sam radila kao animator, kao turistički animator, jer bože moj, što bi neko ko ima viška energije radio, nego dobro se zabavljaju dok zabavlja goste, turiste na moru, koji se zabavljaju i za to si još i jako dobro plaćen kao student. To je bio savršen posao stvarno. U Istri je talijanski vrlo uvriješen kao jedan od stranih jezika, jedan od jezika nacionalne manjine koji se govori. U Zagrebu ne toliko, uče ga ljudi, govore ga, ima puno ljudi koji ga tečno govore u Zagrebu, kojima je to vrhunska profesija, vrhunski su talijanisti, ali u svijetu turizma, marketinga, evenata, recimo u toj domeni turističkog hotelskog posla nije baš tako čest. Tako da su meni prvi poslovi i u Zagrebu, ne samo ti studentski natrag na moru, bili vrlo brzo su stizali. Ja sam 2008. već imala svoj stalan posao ovdje u Zagrebu za jednu sicilijansko-hrvatsku agenciju. Tako da je to bilo baš, to je bila šala. Stalno kaže, dobro, mi smo tražili nekoga u Zagrebu ko ima afinitet taj nekakav, da je često u dodiru sa talijanskom kulturom. A opet da poznaje, naravno, lokalne prilike. Studirala si na filozofskom engleski i španjolski jezik, je li tako? Kako to da se kao nekakav, pretpostavlja se logičan potez koji ćeš napraviti nakon takvog studija, nisi odlučila za prosvjetu ili nešto slično, nego si otišla malo okolo kole. A, ja, jedna završila stvari, u turizmu. Završila u turizmu, između ostalog, ja sam dobila, moram to reći i naglasiti, sam im iznimno zahvalna, ja sam dobila stipendiju na Vernu, ona tada veleučilište, sad već sveučilištu Vern, za punu stipendiju za studij hotelskog menadžmenta. Ja sam vrlo brzo shvatila, svaka čast višim kolegama sa filozofskoga, ali ja sam vrlo brzo, krajem već svoje prve godine, početkom druge, shvatila da ja bih htjela jezike svoje kapitalizirati na skroz drugačiji način. Da zapravo je meni posao, da je podučavanje i prenošenje znanja nešto prekrasno, da je to strast, da ima i sigurno nešto u genima mojima koje sam naslijedila od svojih roditelja, ali da me to na takav način ne zanima. I da ja to zapravo, da je turizam moja ogromna ljubav i da me to puno više zanima i da me to usmjerenje zanima i to je na kraju bilo i jako... I da dalje prenosi znanje. Sad na drugačiji način, kao vodič u potpunosti. Ja shvatila sam ja to vrlo brzo, rekao, ajmo mi krenut raditi jer ja se dobro osjećam u ovome, pa ćemo onda ostalo ovo rješavati putem dalje. Osim što radiš kao turistička vodičkinja zapravo i kao kontesa Nera, crna kraljica, kraljevica vremena, sve što treba, ti u biti držiš instrukcije za djecu, za u biti sve one kojima su potrebni jezici ili koje ti možeš ponuditi. Pa me zanima koji su najčešće problemi prilikom davanja instrukcija s kojima se ti srećeš, a da nastane taj nekakav jaz, odnosno nerazumijevanje. Koji su najčešće jezični problemi s kojima se, pa evo možemo konkretno, djeca susreću zbog koje su njima danas potrebne instrukcije? Odnosno nadoknada. Da, upravo to, jer ljudi pod instrukcije, ono koji misle kad čuje instrukcije, joj, nekome ide loše. Da. Zapravo ja imam veliku većinu djece koja uče sa mnom dodatno ili uče iz početka, recimo talijanski vrlo često uče od nule sa mnom. Imam i odrasle koji ili rade konverzacijski jezik sa mnom ili isto uče od nule. Međutim, ima djece koja su silno dobra u govoru, jer je to današnjoj generaciji normalno. Oni su engleskim okruženi. Tvoja generacija svakako. Moja je već također bila vrlo okružena. Glazba, film,
televizija, sve. Mi smo već učili, već znam moju generaciju, mi smo već na dodatnom engleskom, je tada nije bilo još, kad sam ja pisala školu 90. osnovnu školu, nije bilo obavezan, engleski nije bio obavezan jezik od prvog razreda, već od četvrtog, ali većina ljudi u tadašnjem, mojem Pazinu, malome gradu, već smo učili strane jezike od prvog, drugog razreda osnovne škole. Danas je to, se nekako podrazumijeva da djeca znaju engleski, jer su njime okružena i znaju ga, ali znaju vrlo često vrlo specifične jezike nekih YouTubera, TikTokera ili aplikacija koje koriste ili igrica koje koriste, onda znaju neke vrlo napredne riječi, a kad ih zapravo tražiš da počnu razgovarati s tobom i postaviš 10 pitanja o njima, vidiš da su te savršeno razumjeli, ali da sad nekako fali tu slaganje kockica, ko Legići ili Tetris, da se negdje uklovi, da popadaju kockice na pravo mjesto. Pa mi često zapravo roditelji znaju moliti, motiviraj ga, motiviraj ju da razgovara s tobom, daj molim te. Ili moraju pisati. Danas je sve kratka forma, sve je ono, emotikon, emoji, kratko, ono, mimovi i ostalo. Njima zapravo jednom dobrom dijelu, kad ja kažem, fali ti točka na kraju rečenice, da bude, dobro, šta sad? Dobro, točka da, na kraju rečenice. Pa to kao to moram pisati u hrvatskom. Engleski, italijanski, španjolski jezik imaju interpunkcijske znakove također. Zašto ti to pričam? To nije zato da se djecu zatreba kinjiti nečime, nego jednostavno se zbog okruženja u kojem odrastaju velike količine instant komunikacije, tableta, mobitela s kojim odrastaju u rukama doslovno od kad su rođeni, mijenja način kako oni uče, mijenja način kako doživljavaju svijet oko sebe i kako doživljavaju komunikaciju. A naš školski sustav, i ne samo naš, i puno drugih europskih zemalja i svjetskih zemalja, postavljen tako da se jednostavno neke stvari i okviri moraju naučiti. Što ja podržavam, jer ne možemo neki jezik savladavati, bilo da će ga netko koristiti za ono fun trivia dok putuje negdje po svijetu ili će biti jezičar vrhunski jednog dana, neki temelji se moraju znati. Pa i za dvojku i za peticu. Ne podržavam inflaciju petica gdje svi moraju ići 16 sati tjednom na 4 različita strana jezika i dijete onda više ne zna što stvarno voli, u čemu uživa. Već zapravo najviše se susrećem s time, negdje između, jaz između dijete jako puno razumije, ali ne govori ga, ne usuđuje ga se govorit, ili dijete jako dobro vlada pisanim dijelom, ali onda je problem, joj, ne bi ja sad to baš tako, meni je lakše tamo online, kad se s nekim dopisujem, ne bi ja baš isto komunicirala ili komunicirao. I, a normalno, druga djeca su pak ona koja su iznimno napredna, s kojima mogu razgovarati kao sa odraslim ljudima, to su djeca koji imaju 10, 12, 13, 14 godina, s kojima ja mogu 60 ili 90 minuta razgovarati gotovo kao s odraslom osobom na stranom jeziku. Mm-hmm. Tako da je jaz je jako velik, engleski je svugdje prisutan, govorim sad konkretno o engleskom, jer je nekako najtraženiji jezik. Svugdje prisutan, ali se strašno nekako, kao da je sve u zraku, kako da ti to objasnim, kao da je, aha, tu je negdje engleski, to ćeš lako naučiti negdje kroz školu, a onda kad to dođe do ozbiljnije razine, do srednje škole, nebitno je li to strukovna škola ili gimnazija, shvati se, aha, čekaj, pa meni sad treba jedna veća količina vokabulara. Kao ja bi trebao možda znati napisati esej, a možda jednog dana i CV, a možda i jedan mail poslat za razmjenu, komunikaciju i ostalo. Voljela bih, vjerujem, jako puno prosvjetara, jako puno nastavnika, učitelja, mentora na svim razinama našeg obrazovanja, od predškolska pa do postdoktoranata, da bi se složili da nam fali prakse, da nam fali da se aktivno govori, da stvarno je ono to, od nekoga ko će jednog dana govoriti sa stranim, koristiti strane jezike jer će razgovarati, govoriti pred gostima, prezentirati, do onoga ko mora slati službene dopise da mu bude olakšano da koristi jedan određeni meta jezik svoje profesije ili svoje struke. Da, s obzirom na cijeli način danas obrazovanja, općenito načina učenja, pogotovo mlađe djece, nekada imam dojam da će kroz 10-20 godina da ćemo se naći u situaciji u kojoj dijete nije u stanju, to je moje osobno mišljenje, ali nekad imam osjećaj stvarno kada ćemo doći u situaciju u kojoj dijete nije u stanju pročitati više od, ne znam, 50-ak stranica bez pada koncentracije, znači, na primjer, lektira. Mislim, bojim se zapravo da ćemo doći do te situacije u kojoj jednostavno ne može, stalno naglašavamo puno poticaja, puno kreative, ubaciti vizualno, ubaciti audio, nešto se mora događati, mora biti didaktični igrački, mora sve biti nekako, ne znam, kao da je nestalo... Nabrijano, ja bih rekla čak. Da, kao da je nestalo da. Ono dobro iz stare škole. Da. Mislim, svi smo, joj, ona stara škola, svi ste učili na pamet, ovo ono. Ali ne znam, nekako imamo što kada kasnije se više ni tablica množenja neće morati znati na pamet jer će izmisliti nešto zbog čega se to nije potrebno učiti na pamet.
razumijem da je neke određene stvari. Slažem se, dijelimo isto mišljenje i moje privatno mišljenje je jednako tako kao tvoje. Da. Slažem se s tobom i zato sam ti rekla to, ne znam niti kako bih ti ja bolje objasnila sve nekako kao u zraku. Baš to što baš je lijepo to definirala, kao mi bi trebali sad nešto novo i revolucionarno, a ono staro kao pa ajde to tu sad nešto nekako, a to staro je nama programirano u našem načinu učenja, ono od stručnjaka sigurno koji bi nas sad to podržali, neurolingvistike pa nadalje, do toga da mi već stotinama godina učimo na određene načine i da to sad ne možemo samo tako prebrikati i prebaciti u tako kratkome roku, a da se ne izgube dobri temelji nečega. Primjerice, ovo što si rekla, koncentracija u čitanju. Evo daću ti primjer sa moje ture, a sigurna sam da bi druge kolegice i kolege vodiči koji rade interaktivne ture, kao drage kolegice Gornjogradske Coprnice ili fenomenalna kolegica Maja Iva Sila, njezin Secret Zagreb, sigurno se njima dogodi kad dođu djeca većih dobrih skupina, znači koja već se pretpostavlja da imaju višu razinu koncentracije, viši razred osnovne škole ili srednjoškolci, miješano dobne skupine, kako roditelji na kraju ture komentiraju sa čuđenjem, pa oni su izdržali 2 sata s tobom hodati okolo, ili kažem sad nekim od kolega ili ostalo. Mi smo impresionirani. Ne znam, nisam sigurna koliko puta to baš tumačim kao kompliment. Ne meni, općenito nečemu, jer znam koliko sam, ne polazim od sebe, nego ajmo reći generacijski gledam, sigurno i tvoja i moja generacija, smo u stanju bili gledati jako puno serija, filmova sad već koji su nam dostupni i kad te nešto zanima, stvarno si na dugi rok koncentriran. A sad baš to bojim se da je sve užasno, ne znam, na Spotify skine se novi album nekog izvođača, samo ajmo preslušati prvih 15 sekundi svake pjesme, dobro čuli smo, ne sviđa mi se, idemo dalje. Bojim se da će se to događati općenito sa životnim prilikama. Ne sviđa mi se na prvi dojam, idemo dalje. Knjiga, film, glazba, igrica, youtuber, tiktoker, kolega na poslu, buduće, ne znam, zanimanje ili nešto. Nešto nam je potrebno da se probamo vratiti korijenima, a na možda malo kreativniji način. Da kako, jer ne možemo od njih očekivati da imaju ploču i zbožvicu i da sad pišu, makar njima to fora. Evo, daću ti iskustvo s nekad ture od pre nekoliko dana, jer smo pričali o prvoj telefonskoj centrali u Zagrebu na Krvavom mostu i sad su djeca odjednom, ja telefon kojim se prespajaju žice, telefonisice prespajaju, a ona je sa brojčanikom, joj to bi bilo super, ponovno ima doma. Evo kako je sad recimo nešto što je staro i bilo uzbudljivo. Kako sad od nečega tako banalnoga uzeti možda primjer kako im pokušati negdje ubaciti i da ju vidi nije sve što je staro bilo ili analogno bilo loše, ima tu dobre stvari, ajmo to probati nekako vratiti. Sa čitanjem, primjerice, sa čitanjem, to je tvoja velika strast kao i moja. Kako naći načina da ih se zainteresira za neke novije naslove možda koji su njima bliski, koji im govore bliže njihovoj razini, a da onda iz toga se jednostavno povuče ljubav u knjiga je super, ajmo mi sad možda i koji klasik pročitat. Ali ne ona jer je rekla profesorica da to sad moramo u 3 tjedna i moramo sad napisati svaki lik i boju haljine i šešira i cipela od svakog lika koji je bio negdje unutra, nego ajmo probati likove oživjeti na neki način. Da. Evo da ću ti jedan tipičan primjer. Kad sam pisala diplomski rad, ti sam pitala zašto pišeš pobogu diplomski rad o Smailagi Čengiću. Smailaga Čengić u Kanadi, u Torontu, to je top lektira. Znači, tamo su svi ludi za Smailagom Čengićem. Pisan na način na koji je razumljiv. I priča kada je ispričana na takav način, to je nešto fenomenalno. Isto kao sa tvojim turama. Znači ti povijesne neke činjenice koje drugi biflaju na 1900 na tom i na tom mjestu, to se dogodilo to. A ti iz toga napraviš spektakl, show. Pokušavam. Kazališnu predstavu. Pokušavam. Dobro ti. Trudim se imati još puno mjeseca za napredak i novih ideja koje se trenutno kao i svuda. Roje, ali je, evo recimo sad si dala sjajan primjer. Kad pričam strancima, pogotovo odraslima, pa sad ne znam, spominam naravno našu genijalnu Zagorku. I normalno prva reakcija kad čuju mali intro od mene i vide mene sa ono dvostruko povećanim očima koji pričaju o Zagorki, a gdje možemo kupiti barem jednu od knjiga na engleskom? Nigdje. Da. I onda to bude, pa kako, pa sad si nam rekla da je to prva ženska novinarka, politička novinarka cijelog europskog kruga tadašnjega. Znači ona je naš, bez da ikome oduzimamo veličinu, ali ona je koristila ono što su radili Tolkien, što je radio Martin, što je radila J.K. Rowling. Elementi povijesti, elementi fantazije, elementi romantičarskog raspoloženja, naš arhiv, naša povijest, pisani ovo što si ti rekla, lijepim, jednostavnim jezikom gdje pred očima bilo koga koji ima imalo
volje da mu se raspiri mašta i da pusti maštu na volju, oživi odjednom jedan sasvim drugi period godine. Pa ako mi možemo čitati o nečemu što se zove Middle Earth, zašto ne bi mogli onda ljudi čitati o našem Griču, o Upper Town Zagrebu, u kojem se događaju neke legendarne borbe, svađe, tajne ljubavne intrige i slično. Tako da treba probati pronaći što i naravno vrednovati svoje. Jer nama je, sad si sjajno dala primjer sa Torontom, znači Kanada, zapadna zemlja, obrazovana, koja ima kvalitetan sustav obrazovanja na svim razinama, imam osjećaj da nekad nama puno interesantnije strano, dok joj vidi pa mi imamo i tu nešto naše što bi mogli valorizirati na drugačiji način. Naravno. Ja sam recimo uvijek bila ona rijetka endemska vrsta praktički koja je uvijek više voljela našu povijest nego stranu. Mi sam pitala, dobro, pa kao, nema u našoj toliko zanimljivosti. Zašto, Barbara, zašto? Stvarno, nema. Izgleda da ima. Kad sam već kod povijesne zanimljivosti, zanima me kako ti zapravo izlačiš teme za svoje turističke ture, bilo za strance, bilo za domaće goste. To je zapravo jako dobro pitanje, jer često su te ideje doslovno one heureka momenti, iskrice koje se negdje pojave. Hodanje pomaže, hodanje je, hvala Bogu, super za održavanje kondicije, za sve opće zdravlje, mentalno i fizičko, ali je najčešće moj izvor ideja. Bilo da sam hodala Maksimirom, Gornjim gradom, bilo da se to pojavilo, sam nešto vidjela, neki detalj u gradu, negdje sam prošla, ili sam ja poželjela stvoriti nešto zato što volim hodati po nekom dijelu grada, a taj dio grada našeg, jer u Zagrebu je gotovo zagrebujemo i dotaknemo, mogli bi pričati priče i napraviti turu. Od Novog Zagreba pa do natrag do Medvednice i krug istog zapad naših 40 km rastira lijevo desno, mogli bi puno toga ispričati o Zagrebu. Daću ti primjer kako je nastala jedna od najomiljenijih tura, kako na stranom jeziku, tako i na hrvatskom. Ta se zove Grič priča priču. I bila je prva u potpunosti, ajmo ju nazvati pripovjedačka tura, znači taj popularan izraz na engleskom storytelling tura. Nastala je pred 3 godine na način da sam ja nakon jedne ture na stranom jeziku, bila je iznimno vruće, bio jako vruć dan, sjećam se da je bio kraj srpnja. Ja sam sladoledom u ruci krenula Jurjevskom našom. Rekao, ok, od Popovog tornja, lijep onaj dio naš prekrasan tamo od kapelice Svetog Jurja, a to mi je jedna od najdražih ulica u gradu općenito. Ja krenem, a bilo onako već pred sumrak vrijeme. Rekao, idem šetat i idem baš malo se nauživat sama, bez gostiju, bez slušalica u ušima koje se obično dodatan rekvizit, sama. I kažem sama sebi kako bi bilo dobro zapravo oživjeti na neki način Gornji grad, kao što to rade već kolegice prije spomenute, drage Coprnice i draga Iva Sila, ali na način da je to uz jedan lik u crnom koji ne skreće pažnju na sebe kao sebe, nego skreće pažnju na davanje glasa neobičnim točkama Grića. Oživjeti povijest Grića na drugačiji način. I tako je nastao Grić priča priču. Ne pričam ju ja, to je moj lik pripovjedačice u turi, nego je zaista priča. Pričaju Bela Četvrti koji progovara kroz jednu neobičnu uvodnu recitaciju. Pričaju Dora Krupićeva, pričaju Vješticobran, pričaju stari naš kroz stihove Nikolo Alighieri, slavni pravnuk našeg slavnog Dantea, koji je tamo radio kao ljekarnik. Pričaju stari gradski vijećnik, pričaju inkvizitor, priča stari Isusovac koji je bio profesor, znači pričaju je likovi ispričani kroz male povijesne štiklice u kojima se naravno nađe povijesna činjenica i godina, a onda nekako danio je ljudski duh, danio je ljudsko lice da probaju shvatiti tko bi se to sve mogao na turi pojaviti. Tura je zapravo koncept, dobrodošli dragi Zagrepčani i Zagrepčanke, svi gosti koji razumijete hrvatski, a sad postajete srednjovjekovni stanovnici Gradeca. Mašta on, mobiteli off. Pustite mobitele, idemo putovati u staro vrijeme. A jedan slatki mali detalj koji si mi rekla, spomenula si, išla si sama ulicom bez razno raznih distrakcija, bilo audio, bilo kakve drugih prilika. Koliko je bitno u bilo kakvom kreativnom stvaralaštvu biti sam? U 21. stoljeću u kojem smo doslovno okruženi razno raznim distrakcijama, kojima je to gotovo nemoguće. To si jako lijepo rekla, baš gotovo nemoguće. Jako. Ja sam mislila da je to obrnuto prije, da ne da što više sam u gužvi, u buci. Nekad stvarno iz gužve, iz buke nešto jako super nastane. Obično baš zato jer u gužvi vidim neki detalj koji bi bio jako lijep da bude izvučen. Ali baš što ti kažeš, u mojem slučaju, ne znam kako je to kod tebe. Većinom isto. Eto vidiš. U mojem slučaju je definitivno da mi je potrebna samoća u smislu čak i 10 minuta i bez, a obožavam glazbu, ali bez glazbe koja će nekad biti inspiracija, ali nekada kada mozak mora upiti neke stvari oko sebe, je potrebna tišina, bar izolacije svojih misli, tišina, naravno nema tišine nikada. Makar, evo natrag se vraćamo na Zagorku, što je ona radila? Hodala je starim potokom, Crikvenjakom, današnjom Tkalčićevom ulicom, hodala je Kaptolom, hodala je Gradecom,
lukavcem, znači hodala lokacijama gdje je išla da bi joj on oživljavala ispred očiju. Ja sam onaj tip koji mora neke stvari vizualizirati, proći po njima, moći si posložiti priču, a onda nastaje zapravo priča skroz na drugačiji način. Mislim da je to jako važno. Ja vjerujem da zato vrhunski svjetski umjetnici, pogotovo konceptualni umjetnici, imaju svoje oaze negdje mira, neki žive i kod nas, recimo kod moje rodnoj regiji Učki, na Učki, na Čičariji, neki ljudi žive izolirani zato da nisu, sad ću baš reći možda ružno, riječ, zagađeni bukom svega. Jer kad imamo ono muku čuda i šumova oko sebe, pitanje je što tih svih šumova možemo napraviti. Odnosno i koliko možemo čuti sami sebe zapravo. To i koliko možemo kad stvaramo za nekoga, znači kad stvaramo da bi netko uživao u toj priči, koliko možemo popratiti i vidjeti, aha, hoće li to ljudima stvarno biti interesantno ili sam samo ja to sad uspjela nekako se izolirati, pa njima kako bude. Jer i to je isto iznimno važno, doslovno od fizičke buke. Mm-hmm. Mi smo ipak u velikome gradu, kad se stvaraju ture koje moraju biti pripovjedačke, iznimno je važan element atmosfere. Ova tura, konkretno Grič priča priču, se pripovijeda na večer. Znači na večer ili u sumrak, ona ujutro nema smisla. Kada nam gradecom prolazi konstanta kolona automobila, što ljudi koji tamo stanuju, sada kamiona, bagera, svega što rade na obnovi, na rekonstrukciji zgrada i fasada nakon krovišta, nakon potresa, to nije to. Ili nekad nam se na večer to dogodi, pa sad mi pričamo o tome kako srednjovjekovni krvnik ide nekoga svezati na stup srama, na pranger, a odjednom sad neko trubi jer, ne znam, želi brže proći sa svojim ogromnim velikim kombijem. I onda se obišamo, ne godi neki element šale, aha, što su to vaše nekakve moderne kočije. Jednom ili dva put je zgodno, kad je to već 56. put, već gostima počinje smetati, tako da buka je dvostruka, ona u glavama i ona stvarno vani oko nas. Istina, da. Prije nego što te pitam vezano za goste, volio bih samo iskomentirati upravo ovo što si spomenula vezano za sve brojne svjetske umjetnike koji su svoje najbolje radove zapravo stvarali u samoći. Mislim da se stvara nekakav, pa ne znam bi li to nazvala stigmom ili općenito negativne neke konotacije se općenito stvaraju vezane u samoću, ne znam, povezuju nas se sa, depresivnošću, anksioznošću, ispadamo asocijalne ličnosti, ali da. Ja smatram stvarno da puno ljudi ima problem upravo s tim da budu sami, a ne bi ga trebali imati, jer negdje sam čula tu izreku koliko si sam, toliko si jak. U biti ne znači nužno to, ali znači da upravo u toj samoći može nastati nešto što ne bi nastalo pod utjecajem raznih drugih vanjskih podražaja. Slažem se s tobom. Mislim da možemo čuti sami sebe kada se izoliramo. To si najljepše vremena rekla. Mislim da si to baš si pogodila, jer jako velika, ja nisam psiholog niti neko tako koji ima takve kompetencije, ali jako velika razlika između osamljenosti i zdrave samoće, odnosno kratke izolacije. Sad je popularno naravno u današnjoj njegi tijela, zdravlja i svega ostaloga, ono, well-beinga kako se kaže, na engleskom je detox. Znači to je nekako pražnjenje misli doslovno samo zato da se čujemo sami sebe. I da ne puknemo zapravo. I da ne puknemo. Jer često dolazi toga da jednostavno krcati smo sa svim živim, jednostavno doživamo burnout, puknemo i onda točno, to ne vodi nigdje. Točno, to ne vodi nigdje, tako da baš to ne bi trebalo biti ljudi kojima je potrebna samoća i koji uživaju u njoj. Mislim da bi trebalo od njih naučiti, jer za sve treba u životu mjera. Ništa nije pretjerano dobro, ni pretjerana buka, ni pretjerana osamljenost. Naravno, uz uvijek dužno poštovanje časnim iznimkama koje tako bolje funkcioniraju uz jako veliku buku ili uz jako veliku samoću i veliku na dugi rok. Jer neko možda zaista u najvećoj buci, najvećem šušuru najbolje stvara. Dok netko pak želi stvarno tišinu da može biti koncentriran. Mislim da je baš ovo si najljepše rekla, čut samoga sebe, što želiš na kraju, što želiš napraviti. Bilo toga da si pekar koji sad osmišljava novi pekarski proizvod, učiteljica u školi koja mora osmisliti neki jako kreativan moment za ispripovijedati ili za jednostavno predavati o kiselim kišama u tom trenutku djeci, da si, ne znam, liječnik koji mora naći načina kako si sebi napraviti raspored što će na operaciji raditi, koji su koraci, mora naći tišinu i mir da samo sebi, da samo ispred svojih očiju ima točno što mora vizualizirati što će raditi sa pacijentom, do nekoga koji jednostavno u samoći uživa u čitanju, u glazbi ili u šetnji sljemenom, u šetnji Jurjevskom, Žumberkom ili gdje već nekom trećom lokacijom našom. Naravno. Vratimo se na tvoje ture. Rekla si da si vizualni tip. I kada biraš ture, pomno organiziraš sebi u glavi kut točno u kojem smjeru trebaš ići s gostima. Spomenula si i buku i slično. Zanima me kako se pripremiš na te situacije u kojima, vjerojatno se ne možeš pripremiti na te situacije ali u kojima improviziraš, a kako to onda
napraviš, ono, napraviš da se svi smiju, jer ja ne znam kako bi to drugačije rekla. Stvar je prakse, stvar je iskustva, stvar je pokušati biti spontan, reagirati na način da se prema gostima ne vidi da to tebe smeta, jer ako što smeta tebe, smeta će i grupu. To opet nije, da me se krivo ne shvati, znači nije egocentrizam, ako sam ja nasmijena, svi su nasmijani, nego jednostavno razmjena energije. Kao u našoj sad komunikaciji, kao u komunikaciji od dobar dan sa nekime ko nam tete u našoj omiljenoj kvartovskoj prodavonici, to je ono, kao ping pong. A ako ja tebi osmih, nekako se nadam da će se osmih i vratiti. Ako ja tebi dođem na mršten, pa nemoj se nadat baš velikom sad raširenom zagrljaju sa raširenim rukama. Isto je sa prostorom u kojem se krećemo. Kada se radi planirana zatvorena grupa, privatna tura, grupa od 10, 20, 15 ljudi, nije važno, djeca ili odrasli, onda ja znam što logistički moram. Odrasli naravno će reagirati na jednu stvar, što će reagirati djeca. Iako ja se volim šali da su ture za od 5 do 85 ili 95, nije važno. Znači ne kategoriziram ih samo kao dječju ili odraslu, ali drugačije dijete reagira na nešto, drugačije reagira odrasli. Djeci koja odrastaju u današnjem vremenu neke stvari uopće ne smetaju, ne doživljavaju ih tako. Odraslima će stvarno zasmetati da po 65. put sad nam neko lijepu šetnju opatičkom prekida zato što jurca stvarno kao divljak ulicom na kojoj bi se trebalo voziti usporeno jer je pješačka zona s lijeve i s desne strane odmah. Samo je važno stvarno probati dobro planirati da se izbjegne sve što se može gdje se jednostavno ne treba stajati. Ne stajati na jako prometnim križanjima. Neke ture ja ne radim nikada tjedno, recimo. Neke ture koje su moja, jedna tura koja se zove Ljubim ruke i moj naklon, koja je posvećena Lenucijoj Potkovi, odnosno našem donjem gradu, ona je iznimno, njoj iznimno treba što više mira. Ona je idealna po ljeti. Kad je Zagreb poluprazan, to je onda ono, Nobel špancir za Zagrebom, zato što imamo jako mira u šetnji tamo. Tamo je stvar da nam semafori nas naravno sprečavaju, buka okolo, nikad ne znaš ko može nešto dobacivati okolo. E, sad je tu recimo može nastati zgodan komičan element. Neko nešto dobaci pa uzvratiti, pa sad grupa reagira, to je recimo super. Tu se sad dogodi jako puno stvari koje mogu biti jako komične i zgodne. Recimo dogodilo nam se nekoliko puta da neko projuri biciklom, sad razno razni dostavljači hrane koje zarađuju vrijedno i mukotrpno svoj krug po gradu, projure među nama. Sad je recimo super element na Gornjem gradu reći moderni coprnjak, kam ide. To ispadne za recimo zgodan moment. Ili netko ko stvarno projuri u auto i onda se možemo našaliti ko će, ja stiže inkvizicija, bježite odmah. Ili recimo naši pozdrav ako budu slušali dečki koji su obično specijalne snage gore, koji su na Katarininom trgu, koji paze na sigurnost Gornjeg grada. Pa recimo kad Kontesa Nera ima svoju turu, on ih pretvori u Trenkovce, u Sinišine kolege iz romana Kontese Nere. I onda se šali, u Siniše posla pojačanje, mora da smo mu jako stali na žulj. Recimo, znači nekakav element pretvoriti u šalu, tako da se ljudi opuste i smatraju, ok, tu sad ovaj ko mi mora stajati pored nas, ovaj auto je prošao pored nas, neće nam to pokvariti raspoloženje. Zna se dogoditi da neko viče, recimo, da neko ko možda je osoba koja ima nekakvih problema sa mentalnim zdravljem ili nešto prolazi, pa recimo zna viknuti ili nešto, meni je samo važno da se gosti ne osjećaju neugodno u tom trenutku. Ja sam na to navikla, tako da treba samo znati i izolirati to. Onda budu neki od najdražih elemenata gdje djeca sjajno reagiraju na nešto, pa se cijela grupa nasmije od srca, onako iskreno dječjoj i iskrici ili nekom dobrom momentu primjećenome koje mi drugi nismo vidjeli, ili momentu gdje se srećemo sa gornjogradskim coprnicama ili sa dragom kolegicom Ivom Silom koje baš ko naručene negdje iz nekog kutka izbace vani i onda to bude kao da si ih prizvala. Baš tako, kada smo se međusobno prizvali, onda to gosti kažu pa daj mi reci jesi ti to dogovorila, ili ona rekao ne, to je nemoguće planirati stvarno, ali je moment bio fenomenalan, tu nastane lijepa interakcija i to je ono zapravo čemu težimo mi koji volimo raditi interpretaciju, storytelling, odnosno pripovjedanje. Oživi svoj grad da ga gledaš drugačijim očima, da ne gledaš tu buku, te aute, oni su tu. Živimo u 21. stoljeću, ne možemo ih izbrisati. Možda ćemo za kojih 10, 20, 30 godina, ja sam vječni optimist, nepopravljivi optimist, živjeti u društvu koje će zabranjivati ulazak velike količine automobila u stare gradske jezgre i slično. Možda nećemo pa ćemo imati manje takve buke, ali ajmo s nje skrenuti pažnju i probati nešto drugačije raditi. Probati si vizualizirati, čak i ako nismo vizualni tipovi, probati da nam pažnju privlače pozitivne sitnice i detalje. Jako lijepo si to rekla i mislim da se to stvarno nekako pa slaže s onom pričom o burgerima i dotepencima i već toj netrpeljivosti koja se tu stvara. Ali evo, mislim da su biti sve rekla s tim i da nema potrebe ništa da dodati jer bi bilo suvišno. Tvoje ture, znači dogodi li ti se situacija u kojoj nakon ti ture neko priča Josipa, znaš još jedan detalj,
Događa li ti se to često? Događa se, pogotovo zato što nature dolaze, mislim, one su osmišljene prvenstveno za lokalno stanovništvo i onda su svi koji razumiju naš jezik, mm-hmm, kada je tura na hrvatskom, naravno dobrodošli, apsolutno, iz naših susjednih zemalja, ako se dovoljno dobro razumiju, iz svih naših krajeva, mjesta, sela, regija, svi su dobrodošli ako su u gostima u Zagrebu ili dolaze zbog ture u Zagreb, ali bude jako zgodnih detalja od lokalnog domaćeg stanovništva, pa su recimo ljudi možda svoj radni vijek proveli u zgradi o kojoj smo pričali na turi, koju smo spomenuli. Možda je netko imao neku osobnu nit, neku poveznicu. Jedni su dragi gosti, recimo mi ispričali priču vezanu za njihovu jednu zgodnu obiteljsku anegdotu, vezanu za proricanje papirićima Svete Lucije, kada se pišu imena žene, dame, aha, mlade, nekada su proricale za Svetu Luciju 13. i 12. do Božića. Uzimalo se 12 papirića, u nekim krajevima 13, u nekima 11. Ima puno tradicija, pa su se proricale paljenjem papirića od koga će Sveta Lucija preporučiti toj mladoj dami za neku, aha, buduću ljubav. Pisala su se različita, naravno, muška imena. Jedan je papirić ostajao prazan. Da ostane opcija da možda se dama ne udaje ili ne zaručuje u sljedećoj godini. Jedan je par tako prepričao svoju priču da su dobili da je dama koja je sada u braku sa gospodinom koji se zove tako kako je pisalo na papiriću, dobila taj papirić za Svetu Luciju. To je bila fenomenalna priča. Ljudi su slušali raširenim očima jer su oni našli dobar moment i pitali tijekom dok smo između dvije točke šetali, a smijem ja vama nešto ispričati? Rekao, molim vas ispričajte to sad na glas ljudima. Joj, ne bi, mi smo sramežljivi. Rekao, ajte vi lijepo stanite kraj mene, ja ću biti interpretator, pomoću vam, dajte, molim vas ispričajte to. Imam fenomenalno drage kolegice koje su svude u Hrvatskoj. Jedna je fenomenalna udruga iz Šibenika, udruga turističkih vodiča Sveti Mihovil. Jedna od dragih kolegica, Tina Biluš, mi je recimo dala ovo ljeto jednu krasnu ideju kad je bila gošća na jednoj mojoj turi. Hvala joj jako puno što mi je došlo u posjet. Mi se volimo međusobno podržavati jako. Pričala je o tome kako će napraviti jedan zgodan projekt u tome da ljudi pričaju svoje priče. Znači da građani budu pozvani, građani koji su tu rođeni ili koji tu dovoljno dugo žive da imaju poveznicu emotivnu sa gradom, povijesnu, obiteljsku, pa će oni dijeliti svoje priče. To mi je nešto što bih iznimno voljela dugoročno, inspirirana njima, napraviti u jednom malo drugačijem formatu u Zagrebu, da dođemo do tih starih naših purgera i purgerica, zagrepčanica, zagrepčanki, koji ovdje s onim finim, starinskim šmekom im razgovaraju na takav način, im se tako ponašaju, takvi žive, takve su im ono, DNA im je takav ovdje u Zagrebu, da čujemo štiklec dva, kako se nekada negdje išlo od plesnjaka pa do vremena, ne znam, Kulušića, Salu, na koncerata razno raznih pauka, ne znam čega sve, ne done, skroz starije škole, one koji duže pamte, zlatna generacija, da pričaju svoju priču. I općenito još jedan projekt koji bi voljela, samo naravno limitiranijim smo prostorom, posebice nakon podreza, a to su pripovjedačko sjelo, večeri pripovjedanja, gdje nema hodanja, nego se u jednom neobičnom ambijentu ili prostoru sjedi i pripovjeda, kao nekada za vatrom, kako je nekada bilo, i govori o našim legendama, našim bajoslovljima, našoj staroj slavenskoj mitologiji koja se jako malo uči i govori u školama, a djeci je iznimno zanimljiva kad im se samo malo ubaci, kao i odraslima, kad im se ubaci malo u misli. Kakav je Zagreb za 10 godina? U tvojoj mašti barem. Kakav bi ti voljela Zagreb? Kakav je Zagreb u kojem ti voljela živjeti? Pa Zagreb u kojem ja volim i bi voljela živjeti i ovakav. I ranjen, aha, od potresa i sa cijevima koje pucaju i sa problemima koje ima, jer jednu perspektivu koju ljudi koji puno putuju i koji puno rade vani ili puno putuju u inozemstvo ili jesu vezani za turizam dobivaju jest da čujete često i mišljenja drugih ljudi i naravno i pozitivna praksa i pozitivni primjeri drugih gradova, ali i puno negativnih stvari koje mi ne vidimo kad smo mi turisti u nekom drugome gradu. Pa nekako to amortizira i misliš si nije sve najgore uvijek ovako kako jest, bit će bolje, ići će na bolje. Kad učimo o svojoj povijesti o baštini, možemo i učiti o tome kako je Zagreb puno puta prolazio kroz vrlo teške situacije i izvlačio se na bolje, uvijek je nalazio način na bolje. I uvijek je bilo tako da je bilo šaka suza, vrića smija, ali negdje će se naći načina kako može. Jedan dio fantazije negdje mora postojati da stavimo u slavne stihove u taj kontekst. Ja bih ga voljela vidjeti kao grad koji dalje raste u dobrome smjeru u smislu da se ne preizgrađuje, da se riješi urbanizacija nekih dijelova, da se neke stvari maknu iz centra grada, da sad ne generaliziramo, ali ne individualiziramo, da se oživi i da prilika da mladi, stariji, nije važno, ljudi koji se bave obrtima, koji se bave aktivno svojim
OPG-ovima, dobrim djelatnostima koje su nam potrebne i koje sad, pogotovo u ovom COVID ludim vremenima, vidimo da nam trebaju, da imamo svoje doma, svoje vlastite proizvodnje, da bi u priliku vratiti se natrag u grad, u glavne ulice, u žile kucavice, ali da se i taj dobar duh brojnih projekata, koncerata, kazališta na otvorenome dalje seli kao dobra praksa u druge kvartove. Jer ima kvartova koji imaju iznimno aktivne kulturne centre. Daću samo kao primjer da se niko slučajno ne uvrijedi. Trešnjevku, Peščenicu, Travno, recimo. Ima ih i u drugim kvartovima, naravno. Kažem da nikoga ne izostavimo, ja sam dala tri primjera sad. Da se takve stvari rašire, da se rašire naša, ne znam, kulturna događanja, proljeće, ljeto, jesen, zima, koliko će biti moguća, ovisno o takvim, kakvim vremenima ćemo živjeti, da se rašire na to da nije sve samo uvijek u centru grada, zato da ga malo rasteretimo, ali i da ljudima, ako im nešto dođe u goste u njihovom kvartu, bude motivacija, a, sad smo to vidjeli u ovom našem kvartu, vidjeli smo putujuće kazalište, došao nam je koncert na naš kvartovski najveći trg, hajmo mi sad to isto ponoviti u kvartu do nas. Hajmo sljedeći put u Novi Zagreb, skroz na drugi kraj grada, hajmo izaći malo van iz ulica i nemojmo provesti svaki vikend u zatvorenim prostorima gdje se samo troši novac na odjeću koja nam možda više je preko mjere i na obuću koja nam je preko mjere. Hajmo vidjeti nešto drugačije i hajmo doznat koliko takvih sadržaja je često besplatno, koje je ponuđeno građanima da ih se motivira da onda jednog dana kupe ulaznicu za nešto ili nešto naprave. Takav Zagreb, Zagreb u kojem ima prilike za puno mladih kreativaca kojima se daje prostora da se izražavaju. Ima ih, iznimno su uporni, jedna sjedi ispred mene. Uporni, jasnih glasova, jako dobrih vizija, ne zanima ih politikanstvo, ne zanima ih boje koje predstavljaju te takve opcije, zanima ih ideja i zanima ih nešto što je svima zajedničko. Ja idem naprijed, a ti možeš sa mnom, a ja ću doći naprijed do te točke. I voljela bih vidjeti grad koji je ozbiljno poradio na svojoj kvalitetnoj, detaljnoj restauraciji kulturnih spomenika, valorizaciji istih kako treba, komercijalizaciji nekih dijelova u održivim okvirima, ne uništavanje istoga, i da su stanovnici koji su pogotovo stradali od potresa dobili puno bolje prilike za život ili da su u drugačijim zonama gdje se osjećaju sigurniji, ako im je tako lakše, da su jednostavno da se osjećaju bolje. Moramo naučiti živjeti u drugačijim vremenima. Kako su naši preci zapravo, kad je bio veliki potres 880. morali su učiti kompletno iz početka zapravo na drugi način življenja. Življenje u kojem ništa nije garantirano do sutra ili do preko sutra, u kojem je i tada su vladale bolesti, tuberkuloza i slično, u kojima moramo naučiti kako se nositi sa jako velikim stresorima koji su u potpunosti izvan naših ruku. Pa se možda stvarno krenuti malo više. Moj dom, moja zgrada, moja kuća, moje dvorište, kvart. Aha, u kvartu se nešto novo događa, prebacuje se u drugi kvart, u treći kvart, širi se koncentrična kružnica. Nismo mi Tesla ili neko veliki koji može imati genijalne milenijske svjetske ideje, ali možemo krenuti od svojeg ulaza, od svoje male zajednice počistiti pa nadalje. Počistiti u svom dvorištu. Počistiti u svojem dvorištu. Baš tako, i možda dati neki smajlić u dvorištu nacrtan ili napisan negdje okolo. Ovo je definitivno Zagreb u kojem bi svi voljeli živjeti. Ja sam apsolutno sigurna u to. Za kraj ću te pitati što nam spremaš za u buduće. Nekoliko ideja se kuha u glavi. Nadamo se da ćemo moći realizirati opet, lani smo opet kolege, drage kolegice koje rade storytelling ture i pribojačke ture, bili smo blagoslovljeni činjenicom da smo mogli raditi vani na otvorenom, jer naš posao je vezan jako puno za otvoreni prostor, pa smo za advent mogli zabaviti naše građane i građanke i goste na drugačiji način. Neke se spremaju ponovno neobične ture za ovom božićno, odnosno pred božićno vrijeme, ali se spremaju i drugačije varijante nekih već postojećih tura. Jedna koja se sad zadnje kuha su začarane priče, koja inače zapravo priča o našem bajoslovlju, mitologiji, stavljena u kontekst i okvir Grića i Tuškanca koji su nam kulisa za pronalaženje nekih simbola naših predaka kroz 4-godišnja doba. Pričani kroz likove i elemente naših starih praslavenskih božanstava koji se između ostalo skrivaju na našem grbu grada Zagreba. Te će začarane priče dobiti svoju sezonsku varijantu, ne samo vezanu za godišnja doba, već i tako da se vežu neki običaji. Pa se vežu običaji bajalice što se radilo u jesensko vrijeme u cijeloj Hrvatskoj. Začarane priče imati će podnosla blizu i daleko Grića. Začarana priča blizu i daleko Grića. Što su radili Zagrepčani, a gdje možemo takve paralelne običaje pronaći u Međimurju, u Slavoniji, u Lici, u Gorskom kotaru, Istri, Dalmaciji i tako dalje, sve okolo šireno. Onda se sprema jedna neobična tura, zvaće se Zagrebački gradonačelnici. O našim neobičnim, krasnim, starim Zagrepčancima i dotepencima gradonačelnika, kako ih je bilo puno, našemu Janku Kamaufu, Milanu Amrušu, Mati Mrazoviću, slavnom Večeslavu Holjevcu i Vjekoslavu Hajncu. Pa da čujemo
njihovu drugu stranu. Ispred Zagreba ispriča noćima kroz 4-5 velikih zagrebačkih gradonačelnika. Prekrasno. Znači, prekrasne Asturije očekuju. Evo, ja ovom prilikom pozivam i gledatelje i slušatelje da svakako posjete jednu od tih tura. Dobro su mi došli, doći ćeš mi ti. Apsolutno, to uopće nije upitno. Puno ti hvala na pozivu, hvala ti što si danas bila tu s nama i želim ti puno sreće, što vjerujem da ti neće trebati, ali ja ti svejedno želim puno sreće u realizaciji istih i neka te prati sreća i onaj mali, onaj čuperak na Kairosu koji stalno potegneš prije ture. Hvala ti puno na sjajnim željama, sreću uvijek treba poželjeti i uvijek treba raditi na sebi i razvijati. Sreća prati hrabre. Sreća prati hrabre, ali treba nekad i biti hrabar pa nas od hrabrosti pa nas one Kairos negdje krene, ono se lakše ga uhvatimo. Jednako tako i tebi, puno uspjeha sa fenomenalnom idejom za podcast i puno uspjeha općenito sa cijelim projektom Beli Zagreb grad koji nas jako veseli. Svih zajedno koji volimo dobre stvari o našem prekrasnom gradu. Hvala ti puno, Josipa, i vidimo se nekom drugom prilikom. Vidimo se. Dragi gledatelji i slušatelji, hvala vam što ste bili uz nas u prvoj epizodi podcasta Beli Zagreb grad. Pratite Josipu na svim društvenim mrežama, kao i sve ostale podcastere na platformi Digile Podcast i vidimo se i slušamo u nekim od sljedećih epizoda. Servus dragi, Zagreb moj!